Prilikom velike nužde mi se ponekada dešava da mi iz spolnog organa ističi tekućina poput spermi, ali nije bilo masturbacije, niti sam to htio izazvati. Pa me zanima, trebam se okupati od toga i šta je tu. Ovo se u islamu tečno se zove mevid, medhidj, pred ejakulacijska tečnost. Tako je neki, prevodi na bosanski jezik, medhidj pred ejakulacijska tečnost e, od vremena Božih poslanika postoji znači e, propisi pojašnjeni u pogledu ovog pitanja ali alay radijallahu tanu z poslanika imao je problem sa ovom tečnošću pa je poslao jednog sahaba koji se zvao metad ibn esved pa je pitao Božih poslanika pa je Božih poslanik dao odgovor e, ova tečnost znači nije sperma sperma kada izlazi ona izlazi sa strašću i izlazi pod pritiskom, znači izlazi jednostavno e, u mlazu. Tako kažu islamski činjaci, izlazi sa strašću u mlazu, za razliku od mevija koji ne izlazi sa strašću i nije u mlazu, ali sliči, sliči spermi. E, od ove tečnosti, ako iziđe ova tečnost, insanu nije obavez da se ku, o, kupa. Ovo moramo prvo naučiti. Nije obavez da se kupa. Druga stvar, ona je nečista po konsensu učenjaka, što znači ako e, kapni na tijelu ili na odjeću, obaveza je to oprati i kvari abdest. To su tri propisa koja vjernik treba da zna vezano za mezić. Znači, ne treba se kupati od te tečnosti, kvari abdest i nečisto je treba znači oprati i spolni organ i testi se treba oprati ako dođe do izlaženja i treba oprati dio odjeće ako je onečistilo odjeću, znači ova tečnost.